župa blaženog Augustina Kažotića na Zagrebačkoj Peščenici, devetnicom se priprema za proslavu 700. obljetnice smrti prvoga hrvatskog blaženika po kojemu i nosi ime. Devetnicu predvode oci provincijali i redovnički poglavari iz Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Četvrtoga dana priprave za spomendan blaženog Augustina Kažotića, svetu misu je preslavio provincijal Hrvatske Salezijanske provincije Don Tihomir Šutalo. U homiliji se osvrnuo na ulomak iz Evanđelja po Mateju koji govori o odvajanju dobrih od loših riba. Krasno je da svi budemo ulovljeni u mrežu i to je super i to trebamo nastojati, to Bog želi. Ali izgleda da ima još jedan važniji trenutak od toga da budemo uhvaćeni u mrežu, da pripadamo negdje, to jest da pripadamo na izvana Bogu. Još je puno važnije kakvi smo mi ribe. Zaključak ovih Isusovih prispodoba: nije sve što činimo jednako važno. Postoji nešto što je najvažnije u našem životu. I na kraju će sva naša djela biti ocjenjivana. To kaže večerašnja prispodoba. Doće anđeo i procjenjivat će. Zašto će biti ocjenjivana? Jer nema sve u našem životu istu cijenu. Nije sve isto u našem životu. I zato se trebamo, dok je vrijeme, uhvatiti stvari koje imaju najvišu cijenu. Za naše je spasenje od odlučujuće važnosti Božja inicijativa. On je ribar koji baca mrežu. Međutim, mora postojati i naša dobra volja. Uvijek se trebamo odlučiti za dobro, a dobro je moguće razlučiti ako smo ponizni. Nažalost, mnogi od nas, mnogi ljudi, a možda mnogi od nas smo lijeni za razlučivanje. Mnogi od nas smo možda spremni za 5 minuta slave, 5 minuta, 10 godina bogatstva dovesti ozbiljno u pitanje našu vječnost. Evo, današnje evanđelje se o tom radi. Nemoj birati 5 minuta slave na uštrb vječnosti. Nemoj birati 10 godina bogatstva, 10 godina, ne znam ja, 5 minuta užitka na uštrb vječnosti. Kvaliteta života jako ovisi od Božje milosti, ali osobito od mojih opredjeljenja, od moje slobode, od moje slobodnog izbora. I dok je vrijeme, dobro je čuti, poslušati Isusa. Isus je naš učitelj, mi kažemo to je naš učitelj, mi smo učenici. Kad ćemo se mi opredijeliti poslušati učitelja? Povjerovati mu. Evo, sve ovo govorim radi onoga što je blaženi Augustin bio. Svetac. Što je svetac? Čovjek znao birati u životu. U svakom trenutku svog života znao stati na pravu stranu. Jer postoji i kriva strana u životu. Zna uvijek izabrati dobro, jer postoji trenuci kad ja mogu izabrati loše. Zlo. Na kraju euharistijskog slavlja Don Tihomir Šutalo i prior samostana blaženog Augustina Kažotića fra Anto Gavrić zajedno su pred kipom izmolili molitvu za proglašenje svetim našeg blaženika. Također, vjernici su s punim pouzdanjem svoje prošnje usmjerili zagovoru blaženom Augustinu Kažotiću.